Dobar dan svima. Dakle, došli smo ovdje prije svega pozvati na prosvjed. Slučaj Mirele Čavajde donio je konačno na glavne vijesti i na naslovnice i na dnevnike ono što već svi jako dugo znamo. A to je činjenica da se u Hrvatskoj ne poštuje zakon i da se u Hrvatskoj ne poštuju ljudska, ženska i reproduktivna prava. To se dogodilo uslijed jedne konzervativne revolucije koja traje već nekoliko desetljeća, osobito se ubrzala u zadnjem. Nije se dogodilo slučajno. Nije se dogodilo slučajno da su načela najvažnijih zdravstvenih ustanova došli najkonzervativniji, da su isti takvi postavljali iste takve načela klinika i da se sveukupno stvorila atmosfera u kojoj je pravo na prijevremeni prekid trudnoće svakodnevno dovođeno u pitanje, odnosno osporavano. Ono što je važno ovdje poručiti je da je unatoč takvoj osmišljenoj politici hrvatsko društvo, kada dođe do pitanja prava žene na prijevremeni prekid trudnoće, ostalo nepodijeljeno. Dakle, sva istraživanja od 90. godina do danas pokazuju da više od 70% građana i građanki Republike Hrvatske smatra da žena ima pravo na izbor i odlučivanje o vlastitom tijelu. Dakle, tu nema podjele, tu smo svi na istoj strani. I zaista je važno da kažemo dosta tiranije. Iz tog razloga pozivam sve na prosvjed danas i u Zagrebu i u drugim gradovima u 6 sati. Vidimo se na trgu. Malo su mikrofoni niže, ali neće smetati. Hrvatska neće biti slobodna zemlja dok svaki njezin pojedinac, bilo da se radi o muškarcu ili ženi, ne bude slobodan. Slobodan da raspolaže svojim tijelom, da odlučuje prema svojim vlastitim željama i potrebama. Mislim da je krajnje vrijeme da kažemo dosta i crkvi, i HDZ-u, i Berošu, i kojekakvim Zekanovićima, koji se drznu svakodnevno odlučiti o pravima žene, o pravima, ljudskim pravima bilo kojeg pojedinca da raspolaže onime što je od njega neotuđivo, dakle njeno vlastito tijelo. Svi mi, građanke i građani Republike Hrvatske, danas imamo priliku stati i glasno viknuti za ljudska prava, za prava žena, jer ako mi ostanemo po strani naše kćeri, naše unuke, naše majke, naše sestre, naše poznanice, prijateljice, sutra će se morati opravdavati licemjerima i šovinistima za neku svoju odluku. Ovaj prosvjed danas je temelj izmjene zakona, jer izmjena zakona koja će omogućiti ženi da raspolaže vlastitim tijelom je neizbježna i ona će se u Hrvatskoj sigurno dogoditi. Ne propustimo kao društvo reći glasno i jasno dosta je. Izađimo danas na prosvjede, izađimo u Zagrebu, izađimo u Rijeci, izađimo u svim gradovima i pokažimo što hrvatsko društvo misli. Pokažimo da je hrvatsko društvo oko ovog pitanja potpuno nepodijeljeno. Hvala. Dobar dan svima. 1990. Sokol, Šeks, Olujić na Krku pišu Ustav Republike Hrvatske. U tom Ustavu stoji da je pravo svakog čovjeka da slobodno odlučuje o rađanju djece. Od Krka do Zagreba ta odrednica u Ustavu koji je postojala u Ustavu iz 1974. godine nestaje do Zagreba. Olujić kaže da se to desilo na nagovor Kaptola. Danas moramo da kažemo pobačaj nazad u Ustav. Jer da je pobačaj u Ustavu, teško bi se moglo interpretirati zakone kako se hoće. Ta je odrednica ostala i u slovenskom i u srpskom Ustavu. Zato danas naše trudnice koje žele odbaviti pobačaj odlaze u Sloveniju. Znači, važno je da jednoznačno tumačimo zakone, ali važno je i da priznamo da je za ovu retradicionalizaciju društva izuzetno odgovorna i crkva.
I danas kada ovdje slušamo državnog tajnika Svete stolice, vrijeme je da to isto javno kažemo i da ne zatvaramo oči pred činjenicom da je crkva sudjelovala u ovakvoj tradicionalizaciji društva u kojoj dolazimo u situaciju da praktički, bez obzira što postoje zakoni koji jednoznačno to određuju, ženama javno zdravstvena usluga pobačaja nije dostupna i to najviše ženama slabijeg imovinskog statusa, jer ako imamo 60% ginekologa prizivača savjesti koji usput rade neki i u privatnoj praksi, onda žene slabijeg imovinskog statusa imaju ogroman problem jer moraju otići u drugu zemlju da bi obavile pobačaj. Ovdje smo ujedinjene, kao što su rekle kolegice, i javnost je uz nas i nadamo se da ćemo društvo povesti u nekom drugom smjeru. Hvala. Dobar dan. U suštini stvari je vrlo, vrlo jednostavna. Sva ona prava koja su u bilo kojem zakonu već sada priznata i zapisana moraju biti ostvariva i provediva u praksi, a danas to nisu. Dosta je toga da naši građani, pa tako i žene, po ostvarivanje svojih prava odlaze u druge države. Tako Hrvatska ne može opstati. Hvala. Možda pitanje za Sveti Duh bolnicu, za gospođu Benčić ili Kekin, svejedno, budući da je u gradu Zagrebu na vlasti vaša politička opcija, nova je ravnateljica, što će ona učiniti, budući da je to jedina bolnica u kojoj baš svi ginekolozi imaju priziv savjesti? Pa dakle, mislim da je to već više puta ponovljeno, da je po dolasku dakle, novo upravno vijeće nakon isteka mandata starog ravnatelja izabralo novu ravnateljicu i da je jasno komunicirano i da nova ravnateljica to također, da također tako misli, da je jedna od osnovnih zadaća novog vodstva bolnice da osigura da se poštuju svi zakoni u bolnici, uključujući i zakon kojim se regulira prijevremeni prekid trudnoće. U skladu s time, dakle, izabran je nedavno i novi predstojnik klinike za ginekologiju, koji još nije imenovan, jer traju rokovi žalbe i tako dalje, i on je također rekao da je to jedan od njegovih prioriteta, uz sveukupno podizanje zdravstvene skrbi i zaštite u bolnici, a prije svega, dakle, što se tiče ginekologije i porodništva. Vidjeli smo i slučaja gospođe Čavide, koja je dio svog tegobnog puta prošla i u gradskoj bolnici, da ima prostora za napredak, da tako kažem. Naravno, važno je reći tu, obzirom na neke jučerašnje natpise, da smo mi prije svega legalisti i da je uprava bolnice također, da je također važno da se poštuje i pravo na priziv savjesti. Dakle, osigurati će se vršenje prekida trudnoće, ali ne na način da bi se vršio pritisak prema onima koji imaju priziv savjesti. Osigurati će se. To je nešto što je prioritet i napravit će se u najkraćem mogućem roku.